Zamislite svemir u kojem svaka zvijezda ima svoju priču, a svaki planet nudi svoju pustolovinu. Mali princ priča koja nas uči o prijateljstvu, ljubavi, djetinjstvu i životu. Kroz susrete o neobičnim likovima otkriva ljepotu, slobode i sreće. Upoznajmo pripovjedača, otvorite Malog princa i otkrite svijet u kojem je svako dijete važno. Ruža, unatoč tome što je komplicirana, je prinčeva najveća ljubav koju je potrebno njegovati i za koju se treba boriti. Iako je ponosna i pomalo sebična, ona je za njega jedinstvena. U svijetu punom odraslih i ozbiljnih tema podsjeća nas na ono što je najbitnije, ono što se krije u srcu. U svima nama još živi dijete koje vjeruje u snove i ne boji se postaviti ono najvažnije pitanje. Zašto? Čovjek samo srcem dobro vidi. Ono najbitnije je očima nevidljivo.